Ivan, evo čestitamo na ovom, rekao bih, velebnom, poslovno stabilnom objektu, Beletaž. Možete li se sjetiti kako je evo krenula ideja i prije koliko je to vremena bilo? Pa to je bilo prije 3-4 godine, kad je gospodin Sven došao kod mene i ponudio mi projekat da zajedno realiziramo projekat na Braču. I taj projekat na Braču, međutim, ja sam njemu rekao, dobro, ali ja imam bolji projekat od tvoga na Braču, to jest ovaj ovdje. Tad nismo znali da se zove Beletaž, da će zvati ovako i onako. Ja sam mu to ponudio, on je to prihvatio obje ručke, nakon toga je uslijedio razgovor, kombinacija s partnerima kako već je i evo, projekat je gotov. Da, Sven, vi ste kao njemački partner u ovom projektu, ali znam ponešto o vama, već 10 godina udišete dalmatinski zrak i uživate u moru i suncu uz vaše poslovne obveze. Je, to je istina. Volim Hrvatska, volim biti ovdje, biti u Hrvatskoj. Ja sam otac od dvoje prekrasne djeci koje su baš Hrvati. Oni su bili ovdje u školu, u vrtić, igra nogomet, ide u faks. Oni su Hrvati i onda ja sam otac od Hrvati, kako ne mogu svoj Hrvati voliti. I onda samim tim vam je i profesionalno druženje odlično s hrvatskim partnerima. To je istina. Znači, dobar partner je vrlo teška tema i to je tema na uvijek i to moramo čuvati kao mala, tako je i to. I partnerstvo razdi i ima i bura, ima i jugo. Vi vidite, ima i puno sunce i ima i dobre rezultate i to što vi vidite, to je rezultat našeg partnerstva. Denis, vi ste na čelu zapravo uprave investitora. Kako je bilo graditi ovako zdanje, rekli bismo sa 10 zvjezdica u ozračju naših odnosa, dakle sistema koji je poprilično pravno kompliciran? Vrlo teško. Teško iz više razloga. Znači, najprije treba biti shvaćen u zajednici. Znači, mi smo imali viziju napraviti objekt koji će biti nekoliko koraka iznad svega što je do sad građeno u Hrvatskoj. Evo, vidite, uspjeli smo u tome, mi smo uvjereni potpuno. Evo, vi ste svi zajedno obišli objekt i vidjeli da je to stvarno ispalo reprezentativno. Teško je bilo zato što je ovo objekt koji je kompliciraniji od hotela. Znači, ovo je de facto više izgleda kao apart hotel nego kao stambena zgrada, a stambena je zgrada sa dodatnim sadržajima, vrlo komplicirane instalacije, vrlo komplicirana gradnja, ali evo, izašli smo na kraj sa svim problemima, nedaćama i sa nerazumijevanjem okoline i evo, na zadovoljstvo nas kao investitora, ja se nadam i lokalne zajednice, jer je, rekli smo to na preskonferenciji, ovo je važan korak u razvoju Splita kao second home destinacije i dovođenja ozbiljnih, uspješnih ljudi iz Hrvatske i svijeta na ovo naše područje i mislimo da smo dali obol i razvoju splitskog i hrvatskog turizma. Ja, upravo sam to htio zaključiti sa Ivanom. Izgradnjom ovog centra, stambenog da tako kažem, jačate gospodarstvo Dalmacije i Hrvatske, pa u kontekstu toga pretpostavljam da imate i slične planove. Tako je. Dakle, mi i dalje gradimo, naročito gradimo na kvartu Žnjan Pazdigrad, znači ovdje blizu mora, to su destinacije koje su vrhunske, koje su 5 zvjezdica s pogledom na more, blizu mora, blizu plaža žnjanskih, tu je 3 km plaža u Žnjan, imamo svoje planove, već smo kupili i nove lokacije i počinjamo novu gradnju, znači ne samo u planovima nego razvijamo projekte nove, razvit ćemo i ovdje blizu ovog objekta nove projekte ako Bog da. I u tom smislu idemo dalje. Gradimo, stvaramo nove odnose, gradimo, potpuno mijenjamo, ja bih rekao, izgled naše kvarta Žnjan Pazigrad. Hvala vam lijepo na ovim riječima, gospodo, i želimo vam poslovnog uspjeha. Hvala lijepo. Hvala.